Dakle, dobar dan svima i dobrodošli u webinar čiji je naslov Izgubljeni u prijevodu. Naime, u ovome ćemo se webinaru baviti problemom zbrinjavanja akutnih komplikacija dijabetesa. I u tom će nam smislu profesor Kaštelan, endokrinolog i dijabetolog, pomoći da savladamo kako to najbolje u medicinskom smislu napraviti. S druge strane, svi smo svjesni da je dobra komunikacija između pacijenta i liječnika presudna za uspješan ishod posla, odnosno sa liječničke strane posla, sa strane pacijenta povećava šansu za izlječenje ako imamo dobru komunikaciju. Budući da se u ovom slučaju, kao što iz naslova možete pretpostaviti, su se pojavili neki problemi u komunikaciji, u pomoć smo pozvali Antu Župića, psihologa, koji će nam pomoći kako da savladamo ponekad prisutne komunikacijske teškoće i kako da na obostrano zadovoljstvo imamo dobar ishod sa našim pacijentima. Dakle, da ne duljim, počet ću prikazivati slučaj jedne mlade žene koju sam ja upoznala u svojem zadnjem dežurstvu. Naime, radilo se o ženi staroj 36 godina, koja je negdje oko 8 ujutro dovežena na hitnom pomoći u naš hitni prijem na Rebru radi hiperglikemije. Naime, šećer je bio 28 i ona se nije osjećala dobro, doveli su ju na hitnu. Ono što se moglo vidjeti iz njezinog kliničkog statusa da je bila blaže hipotenzna, ovo su bile podaci o pulsu, nešto bržih respiracija, afebrilna, radilo se o jednoj mršavoj ženi koja je bila suhoga jezika, znači imala neke znake dehidratacije, na srcu i plućima nije bilo nikakvih osobitosti, a trbuh je bio difuzno bolan na palpaciju. Odavala je dojam srednje teškog pacijenta. U laboratorijskim nalazima ovdje možete vidjeti njezin acidobazni status i to će ujedno biti i prvo pitanje o kojem ćemo danas nešto reći, a to je da probamo izinterpretirati ove ovdje nalaze, pa vas molim da se uključite na Menti, ko već nije, i da nam kažete svoje mišljenje, radi li se o i o kojoj se vrsti acidobaznog poremećaja radi, dakle o acidozi ili alkalozi, metaboličkoj ili respiratornoj. Dakle, preko koda 5354 7074 odredite dakle o čemu se radi i onda ćemo dalje zamoliti Darka da interpretira ove nalaze. Dakle, imamo snižen pH, imamo snižen parcijalni tlak ugljičnog dioksida, s time da parcijalni tlak kisika nije snižen i bikarbonati su niski. Sačekat ćemo još malo. Ok, možemo reći da je pitanje očito bilo lagano, odnosno da su većina studenata dobro odgovorili, odnosno nije možda bilo toliko lagano koliko su zapravo u ovakvim stanjima očito studenti dobro educirani. Možeš li nam ti, Darko, reći da li si siguran da je ovo metabolička acidoza, kao što su većina studenata odgovorili, i po čemu to zaključuješ? Unmute se samo. Pa dobro, iako je stvarno većina, velika većina odgovorila točno, opet mi se čini da vrijedi čisto radi nekakvih možda budućih nalaza koji neće biti tako jasni raščlaniti sve ove parametre. Dakle, prvo uvijek gledamo pH. pH nam govori da li je nešto acidoza ili alkaloza i pH od 7,1, dakle jasno manje od 7,35, to je nekakva arbitrarna granica, nam jasno govori da je to acidoza. Parcijalni, znači bikarbonati nam pokazuju na neki način kakav je metabolički status, a parcijalni tlak CO2 nam pokazuje kakav je respiratorni status u smislu acidoze ili alkaloze. Niski bikarbonati jasno govore da je riječ o metaboličkoj acidozi, dok niski parcijalni tlak CO2 jasno govori da je riječ o respiratornoj alkalozi. Dakle, ako to gledamo odvojeno, mi tu stvarno imamo i respiratornu alkalozu i metaboličku acidozu.
Ali ono što je ključno pitanje, jer nas to na kraju vodi u daljnjem smjeru gdje ćemo tražiti uzrok, što je nastalo prvo. Dakle, potpuno je jasno da je jedno od ovog dvoje nastalo prvo, a da je drugo kompenzatorni mehanizam. Dakle, imamo metaboličku acidozu i respiratornu alkalozu u isto vrijeme. I onda je opet ključno se vratiti na pH, koji nam govori da se radi o acidozi. I onda onaj od ova dva parametra koji nam je u skladu sa pH nam govori što je primarno. Budući da je pH acidoza, mi imamo metaboličku acidozu, to je primarni poremećaj. Da je u nekom slučaju, ne znam da li je to uopće realno, ali čisto kao radi primjera, pH bio, ne znam, 7,5, da je bila alkaloza, onda bi rekli da je ipak respiratorna alkaloza primarno, a metabolička acidoza kompenzatorna. Dakle, gledajmo pH i koji nam od ova dva parametra odgovara našem pH, to je primarni poremećaj. Mm-hmm. Dakle, ovo je niski CO2 kao posljedica kompenzacije, što iz statusa se možemo sjetiti, dakle, ona je bila blago tahipnoična. Dakle, šta se može dovesti do ovakvog poremećaja, odnosno do metaboličke acidoze? Za ovu ženu neke podatke već znamo. Znamo da je došla zbog hiperglikemije. Međutim, nije to jedino. Imaju ljudi šećer 28, to ne znači nužno da su odmah u acidozi, jel da? Pa kad govorimo, kad gledamo samo bolesnike sa šećernom bolesti, acidozu kao posljedica šećerne bolesti, a to je dijabetička ketoacidoza, u pravilu susrećemo kod tipa 1 šećerne bolesti, jer je mehanizam nastanka dijabetičke ketoacidoze gotovo uvijek inzulinopenija, dakle to u pravilu jasno vidimo kod tipa 1, ali može se desiti i kod tipa 2, ali pravilo tipa 1. Kad gledamo to šire, što sve može uzrokovati metaboličku acidozu, možemo ići po patofiziološkim mehanizmima. Prvo može biti povećana proizvodnja kiselih tvari u organizmu, pa je to ili dijabetička ketoacidoza ili laktacidoza. Može biti ingestija kiselina, pa onda isto imamo metaboličku acidozu, ne znam, metilni alkohol, etilni alkohol također, znači, mogu dovesti do toga. Do metaboličke acidoze može opet dovesti ako imamo povećan gubitak bikarbonata, tipično najčešće kod nekakvih jakih proljeva, dakle kod proljeva gubimo bikarbonate, iako taj gubitak bikarbonata se može dešavati i putem prga. I onaj zadnji mehanizam, ne mislim zadnji po važnosti, ali znači zadnji koji ću spomenuti je kad imamo poremećeno izlučivanje kiselina putem bubrega, što znači znamo da kod kronične bubrežne insuficijencije pacijenti imaju acidozu. Dakle, to su nekakvi patofiziološki mehanizmi i o svemu tome treba razmišljati kad imamo bolesnika sa acidozom. Ovdje je okay, anamneza dosta sugestibilna, dakle radi se o nekom ko ima dijabetes, čini mi se da nisam primijetio ništa što bi nas upućivalo na nekakvo septičko stanje. Možda nemamo sve detalje, ali kad neko je u acidozi od 7.1 kad ima dijabetes, jasno da je moja prva ideja da je to dijabetička ketoacidoza, iako to nužno ne mora uvijek biti tako. Razmišljamo o nakupljanju kiselina, o njihovom slabom izlučivanju ili o gubitku bikarbonata. Kod nje, budući da se radi o mlađoj osobi sa očito hiperglikemijom, prvenstveno smo pomislili na ketoacidozu i to smo im potvrdili ovim ovdje nalazom ketona koji su u urinu bili izuzetno visoki i u serumu su bili isto tako nemjerljivo visoki. Dakle, imamo dakle jasne znake ketonurije i ketonemije i imamo niski pH, što nam se uklapa u sliku dijabetičke ketoacidoze. Imamo ženu od 36 godina o kojoj ne znamo puno. Znamo da je došla zbog te hiperglikemije i sad se postavlja pitanje o kojem ćemo sljedeće diskutirati. Što sve kod pacijenata koji, uzimamo da imaju dijabetes, može dovesti do dijabetičke ketoacidoze? Naravno da će kod nekih pacijenata dijabetička ketoacidoza biti prva prezentacija bolesti, međutim, i to je jedan od naravno uzroka, ali šta zapravo kod nekoga koji ima tip 1 dijabetesa može sve dovesti do razvoja dijabetičke ketoacidoze pod uvjetom da je on, znači, već od prije dijagnosticiran i da ima neku terapiju već ordiniranu.
Dakle, probajmo razmisliti za ovu ženu. Dakle, ne znamo je li ona od prije ima dijabetes ili ne. Međutim, kod bilo koga kog otkrijemo da ima dijabetičku ketoacidozu, razmišljamo šta je u tu ketoacidozu tog pacijenta uvelo. Možeš li se, Darko, osvrnuti na uzroke dijabetičke ketoacidoze koje mi viđamo kao endokrinolozi u svakodnevnoj praksi? Pa mislim da je to se poklapa sa ovim odgovorima i u pravilu se radi o dvije vrste uzroka. Znači, jasno, u podlozi je uvijek manjak inzulina i, kao što si rekla, prva manifestacija bolesti kada se bolest tek otkrije, kad se prezentira sa potpunim manjkom inzulina, može biti dijabetička ketoacidoza, opet u pravilu isključivo kod tipa 1 šećerne bolesti, stvarno rijetko kod tipa 2, iako može. Druga stvar je, su bolesnici koji već imaju dijagnosticiranu, jasno dijagnosticiranu šećernu bolest, tipa 1, ali iz ovog ili onog razloga nisu uzeli inzulin. Često je to nesuradljivost ili nesvaćanje važnosti inzulina za tu osobu, što je navedeno kao terapija, kao mogućnost u ovim odgovorima, ali isto tako može biti nedostupnost inzulina iz ovog ili onog razloga, i mi smo i takvih slučajeva imali, da ne ulazim puno u detalje, nisu svi inzulini pod jednakim uvjetima dostupni na tržištu, neki se moraju nadoplaćivati. Ako prepisujete osobi koja je slabijeg imovinskog stanja nekakav inzulin koji se mora nadoplaćivati, a odmah ću reći da nema razlike u djelovanju između inzulina koji se nadoplaćuju i onih koji ne. Dakle, ako ste osobi prepisali nešto što ona ne može sama nadoplaćivati, time ste jako povećali rizik da ta osoba neće slijediti vašu terapiju i da će potencijalno ući u dijabetičku ketoacidozu. Prema tome, kod razmišljanja o prepisivanju lijekova i o tome treba voditi računa. Sljedeća skupina bolesti su stanja koja značajno povećavaju potrebu za inzulinom, i to je upravo sve to što je tu navedeno, stres, infekcija u stanjima sepse. Dakle, svi ti uzroci mogu predisponirati nastanak dijabetičke ketoacidoze, ali uvijek je preduvjet ta inzulinopenija. Nešto što nije direktno vezano za tip 1 šećerne bolesti, ali je vezano za dijabetes, i to ću napomenuti zato što se radi o lijekovima koji danas dosta agresivno, ako je to prava riječ, dolaze na tržište, koriste se i za dijabetes, ali i u nekim drugim indikacijama koje su vrlo upitne, a to su SGLT2 inhibitori. Kod njih je također primijećena povećana vjerojatnost ili povećan rizik od nastanka dijabetičke ketoacidoze. I kada tu skupinu lijekova, recimo, uspoređujemo sa lijekovima iz skupine DPP-4 antagonista, dakle, odnosno inhibitora, onda je rizik nastanka dijabetičke ketoacidoze dvostruko češći. I ono što je tipično kod tih bolesnika, se u pravilu radi o normoglikemijskoj dijabetičkoj ketoacidozi, pa kada imate ketoacidozu nekoga koja je na SGLT2 inhibitoru, to su lijekovi koji blokiraju natrij-glukozni transporter u tubulima bubrega i povećavaju izlučivanje glukoze bubregom. Dakle, ti lijekovi mogu kod nekih bolesnika dovesti do ketoacidoze. Mehanizam nije do kraja jasan, vezan je uz glukozuriju, jer uz glukozuriju dolazi do smanjenja koncentracije glukoze u krvi, pa se smanji lučenje inzulina i u stvari dođe do nekog stanja inzulinopenije. Važno je tu i djelovanje glukagona, ali sad neću ulaziti puno u detalje. Više naglašavam jer su lijekovi koji se puno koriste i treba misliti da i oni mogu izazvati ketoacidozu.
Ok, dakle, vratimo se na našu pacijenticu. Dakle, evidentno je da ima acidozu, evidentno je da se radi o ketoacidozi i sad još samo zapravo ne znamo zbog čega je došlo do ketoacidoze, šta je nju predisponiralo u njezinom slučaju. Možemo li samo kratko osvrnuti na kliničku sliku? Dakle, ona je imala tahipneju, ovi bolovi u trbuhu, da li to nas na nešto može upućivati kod dijabetičke ketoacidoze? Mislim, isto, znači, bolovi u trbuhu jesu često i sa povraćanjem, znači nešto što susrećemo kod bolesnika sa dijabetičkom ketoacidozom, tako da nije to nekakva neuobičajena manifestacija toga. Mm. Znači, bolovi u trbuhu, tahipneja, to je dio kliničke slike koji je čest. I sad se postavlja pitanje, dakle, kako ćemo ovu ženu liječiti. Znači, koji bi bili prvi naši terapijski postupci, s time da ću pokazati i nalaze koji su vađeni u sklopu hitnog prijema. Dakle, ovdje možemo vidjeti da je krvna slika bila uredna, da je kreatinin i jeterne probe amilaze da su bili uredni. Kali je bio na nekoj gornjoj granici, natri na nekoj donjoj granici i CRP je bio miran. Dakle, nismo imali znakova infekcije u tom času, nismo imali nekih ozbiljnih elektrolitskih poremećaja, pa me zanima, Darko, šta je zapravo važno terapijski, na koji način pristupiti, pa ćemo malo proći kroz njezinu terapiju koju je primila. Pa ako sagledamo patofiziološki mehanizam, dijabetičke ketoacidoze, znači u podlozi je uvijek inzulinopenija, jasno da je temelj terapije inzulin. Ne samo zbog toga što je glukoza bila 28, čak taj broj nije nekakav uopće impresivan, ali imamo i dijabetičke ketoacidoze gdje su vrijednosti glukoze i puno manje. Prema tome, nije inzulin tu zato da bi isključio smanjio šećer, nego da bi zaustavio taj metabolizam koji je usmjeren na proizvodnju ketonskih tijela. Dakle, jedino što tu može pomoći je inzulin. Dakle, inzulin definitivno mora ići i to u pravilu u obliku kontinuirane infuzije. Brzina primjene inzulina stvarno ovisi o brzini pada ketonskih tijela. Nije bitno da ta normalizacija se dešava jako brzo, to sve može ići postupno, ovisno o kakvom se bolesniku radi, ali tijekom nekoliko sati, pola dana ili dan uopće je ok ako smo normalizirali vrijednost ketonskih tijela. Druga stvar, te osobe su uvijek u velikom deficitu volumena, u velikom deficitu tekućine i njima je u stvari potrebno nadoknaditi taj volumen. Oni često imaju bolove u trbuhu, što smo rekli, povraćanje i nemojmo očekivati da ćemo to nadoknaditi na usta. Tim više što je taj volumen koji moramo nadoknaditi otprilike računajući litra na 10 kg tjelesne težine. Dakle, prosječnoj osobi treba u 24 sata nadoknaditi 6 do 7 litra tekućine. Ono što dajemo je fiziološka otopina. Sve dok nam glukoza ne padne ispod nekih vrijednosti koje su arbitrarno određene da to bude 13 mmol na litru, a tada dajemo glukozu jer moramo nastaviti primjenu inzulina. A ako nastavimo primjenu inzulina bez glukoze, pacijent će nam ući u hipoglikemiju. Dakle, u pravilu fiziološka otopina, a glukoza tek kada, 5% glukoza, kada vrijednost glukoze u krvi padne ispod 13 mmol na litru. Najveći unos tekućine treba biti u prvih nekoliko sati, tako da pola onoga što smo htjeli dati u 24 sata, recimo da je to 6 ili 7 litara, dajmo u prvih 8 sati. I treća stvar na koju moramo paziti su elektroliti. Znači, neka vas ne zbuni ovaj nalaz kalija koji pokazuje nekakvu blagu hiperkalijemiju ili graničnu hiperkalijemiju. To je zato što je bolesnica bila u acidozi i dolazi do izmjene između vodikovih i kalijevih iona i to je, nazovimo to kao lažna hiperkalijemija. Vrlo brzo kad počnemo korigirati acidozu, kad dajemo inzulin, kalij će se vratiti u stanice i u stvari će se razviti hipokalijemija. I te osobe i već pri samoj dijagnozi imaju manja kalija. Prema tome, odmah počinjemo sa nadoknadom kalija. Taj kalij je čak toliko važan da u nekim rijeđim slučajevima, kada imamo dijabetičku ketoacidozu kod osobe i inicijalno prisutnu hipokalijemiju, u stvari prvo nadoknađujemo kalij, a tek onda
počinjemo primjenu inzulina. Prema tome, kalij je tu jako važan i nemojte da vas zavede ta visoka inicijalna vrijednost kalija, te osobe imaju hipokalijemiju. Dakle, to je nekakav osnov liječenja. Tekućina, inzulin i elektroliti, tu prvenstveno mislim na kalij, a sve ostalo jasno ide dalje, ovisno o kliničkom tijeku, o brzini pada, glukoze, ketonskog tijela i sl. Mm-hmm. Ovdje sam uslikala njezinu terapijsku listu. Ona je dobila se skupa kad se zbroji u tom nekom prvom dijelu dana, kako je bila na hitnome prijemu, odnosno na observaciji, 3 litre infuzije NaCl-a. Dobila je kristalni inzulin, to je dakle ovaj, brzo dijelujući inzulin, 8 jedinica inicijalno i onda je dalje dobivala na perfuzor kontinuiranu dakle, infuziju, oko 6 do 8 jedinica po statu. Dobila je kalijevog klorida, dobila je zamučninu metoklopramid i pantoprazol i kad joj je glikemija se spustila ispod nekih 12, započeta je 5% glukoza, s time da je paralelno išao i inzulin u terapiji. Možeš li možda Darko komentirati koje su najčešće greške koje liječnici pri zbrinjavanju pacijenata s dijabetičkom ketoacidozom rade? Ja mislim da su dva tipa greška koja mi najčešće viđamo, a to je prvo nedovoljna količina tekućine. Dakle, puno možda manje iskusnih liječnika u tom području misli da je dovoljno nekome dati u 24 sata 2 ili 3 litre tekućine, to definitivno nije dovoljno i to je greška koju najčešće viđamo. I druga greška koju također nerijetko viđamo je da se prekine primjena inzulina čim se normalizira ili dođe blizu normale ili vrijednost glukoze ili vrijednost ketonskog tijela. Dakle, inzulin je jedino što je preokrenulo taj metabolizam. Ako ga mi prekinemo primjenjivati, doći će opet do istog kruga i opet će doći do pojačane proizvodnje ketonskih tijela. Dakle, treba dati dovoljno tekućine i ne smije se prerano prekinuti inzulin. Dakle, inzulin se nastavlja ta njegova primjena i dalje i nakon što se znači normaliziraju vrijednosti i ketonskih tijela i glukoze. Mm-hmm. A ti ljudi samo trebaju trajno vjerojatno inzulin, jer inače jer su očito zbog manjka inzulina i ušli u tu ketoacidozu. Sad inicijalno parenteralno, kasnije subkutano, ali svakako i meni se čini da zapravo bude problem prekid inzulina, jer svi misle da se šećer popravio, pa sad dalje nećemo davati inzulin. Kod ove pacijentice se tijekom njenog boravka u observaciji unutar hitnog prijema pratilo njezino stanje, njene vitalne funkcije koje su bile dobre. Šećer je polagano se približavao prema normalnim vrijednostima. Ketoni koji su inicijalno bili nemjerljivo visoki su polagano padali pa su također na kraju ušli unutar normalnih vrijednosti. I ona je zapravo tijekom boravka na hitnom prijemu, nakon jedno desetak sati što je tamo bila, je bila relativno dobro. I sad se znači postavlja pitanje zapravo, Darko, šta je sa hospitalizacijom pacijenata koji dođu zbog dijabetičke ketoacidoze? Da li njih nužno trebamo hospitalizirati? To je jedno pitanje, ali možda prije tog pitanja za sve one buduće mlade liječnike koji će raditi negdje na nekom izoliranom području, treba li nužno svakog pacijenta kod kojeg smo dijagnosticirali dijabetičku ketoacidozu, recimo nalazimo se negdje na udaljenom području gdje trebamo helikopter zvati, trebamo li hitno zvati neki hitan prevoz ili možemo mi to negdje lokalno zbrinuti ako nemamo tako blizu bolnicu? Prvo ću se osvrnuti na hospitalizacije i na nekakav načelni stav koji bi trebao biti. Ponekad vam dijagnoze zvuče jako opasno. Dijabetička ketoacidoza, moram reći, zvuči hitno. Ponekad pacijent inicijalno vam se čini da je možda loš. Ponekad vas impresionira neki nalaz, šećer od 28, puno ljudi impresionira, pH od 7,1 također djeluje impresivno, ali u stvari je ključna klinika. I uvijek kad razmišljate o hospitalizaciji, o bilo kojem postupku, ok, nalazi su bitni, sve je to važno, ali pogledajte kako vam pacijent izgleda.
Definitivno svaki bolesnik sa dijabetičkom ketoacidozom treba neku observaciju. Dakle, ne možemo mu dati neku terapiju i pustiti ga kući u roku 2 sata. Znači, to treba biti nekakva observacija. Ali ako je oporavak bolesnika i laboratorijski i klinički, u stvari brz, ako je nama sve jasno, ako pacijent relativno, ili ne relativno, nego je dobrog općeg stanja uz tu našu terapiju, recimo nekako praćenje od 12 sati ili 24 sata, u istinu nije potrebna hospitalizacija. Dakle, to vrijedi i za dijabetičku ketoacidozu, ali i za sva druga stanja. Dakle, ne trebamo se nikad impresionirati nalazom, gledajmo bolesnika, trebamo imati neko znanje da znamo što se može u perspektivi dešavati s tim poremećajem koji određeni bolesnik ima. I jasno, važno je da li mi terapiju koja je potrebna određenom bolesniku možemo primijeniti sami, nalazimo li se na otoku ili u nekoj ambulanti, ili je to potrebna definitivno bolnička terapija. Liječenje dijabetičke ketoacidoze na neki način u stvari nije komplicirano. Dakle, moramo imati infuzijske otopine, moramo imati inzulin i moramo imati kalij. U stvari je ista terapija koju ja mogu dati u nekoj ambulanti kao i što će dobiti u bolnici. Dakle, ako je bolesnik dobrog općeg stanja, ako se značajno to stanje popravlja, koje uvijek jasno mora biti malo narušeno, ali ta njena tahipneja čim korigiramo acidozu će se u stvari popraviti i velik dio tih bolesnika bude dobar u roku 12-4 sata nekakve observacije i sigurno ne zahtijeva hospitalizaciju. Opet, možemo to gledati i sa druge strane. Pacijent kome je dijabetička ketoacidoza prva manifestacija bolesti, kao što smo rekli, mi mu nećemo sve normalizirati i onda reći sad je ok, odi doma. Te osobe ipak treba naučiti kako se primjenjuje inzulin, oni trebaju inzulinu 4 doze, treba im dati neku edukaciju i jasno da tom bolesniku možda treba neko bolničko liječenje od 3-4 dana, ne toliko zbog njegovog općeg stanja, koliko zbog toga da ga se nauči što dalje, da ga ne pošaljimo kući pa da nam sutra dođe opet sa dijabetičkom ketoacidozom. Ali načelna poruka, gledajte bolesnika, gledajte kliničko stanje, gledajte klinički tijek uz terapiju koju ste dali, hitnu terapiju uvijek morate primijeniti sami gdje god se nalazili, a da li neko treba u bolnicu, ovisi o daljem kliničkom tijeku. Mislim da je to isti odgovor i za helikopter. Ako neko ide dobrim kliničkim tijekom, oporavlja se, ne vidim jedan razlog zašto bi mu trebala nekakav hitni transport u neku običnu bolničku ustanovu. Znači, sa ovom ženom ovdje možemo vidjeti vitalne funkcije. Došla je ujutro od 8.30, su prve zabilježene u 18 na večer. Zapravo je dobro bila, dobre saturacije, tlak, mlada, mršava žena, ni nema vjerojatno puno viši tlak od ovih između 100 i 120. Biokemijski je bila u poboljšanju, su bili svi njezini nalazi. Međutim, ipak kao nije se znalo točno uzrok, kao dijabetička ketoacidoza. Liječnici koji su bili na hitnom prijemu nisu puno razmišljali o tim uzrocima. Nekako bilo im je na neki način lakše ženu poslati u bolnicu, pa će se to dalje rješavati. Već je bila zapravo lagano i padala noć. Ta je pacijentica u 10 na večer, zapravo dobrog somatskog općeg stanja, dobrih nalaza, ali radi, eto, kao novo otkrivenog dijabetesa, dijabetičke ketoacidoze, primljena na odjel endokrinologije. I tu sam ja nju upoznala jer sam ja bila dežurna za odjele i došao mi je specijalizant u tom trenutku kad je ona smještena na odjel, smještena je u sobu sa dva starija gospodina koji nisu baš bili dobrog stanja. Došao mi je i rekao, imamo problem, ogroman problem s jednom ženom, s jednom 36-godišnjakinjom koja želi pobjeći iz bolnice, izuzetno je agitirana, jako je uznemirena, boji se, molim vas dođite, idemo vidjeti šta ćemo s njom, ona želi, ona malte ne baci se kroz prozor da izađe iz bolnice. I sad sam ja išla, prije nego što dođem do nje, sam se išla orijentirati o njezinim papirima i zapravo sam tu zapravo shvatila gdje je vjerojatno bio problem. Naime, bacila sam pogled na njezinu anamnezu iz hitnog prijema, vidjela sam da je rođena 85. godine, da je smještena u hotelu Porin, da je dovežena zbog hiperglikemije, da se ne služi engleskim, a naravno niti hrvatskim jezikom i kaže iz neke medicinske dokumentacije koju je ona priložila ili je netko za nju priložio još ujutro u 8 kad ju je netko doveo na hitni prijem zbog korone, nije niko smio biti s njom, bilo je pisalo da navodno uzima Siofor,
Ciofor je dakle metformin, što mi je odmah bilo jako čudno za ženu koja je mršava da bi bila na metforminu. I ono što su, kako su oni nju opisali tada, da je nesuradljiva. I ja sam sad, nakon što sam to dakle vidjela, sam zaključila zapravo da se radi o osobi koja ne razumije jezik i da to što ona nesuradljiva ne znači da ona ne znači ništa drugo nego je ona ne može uspostaviti komunikaciju jer naprosto postoji barijera, jezična barijera. I ja sam u tom času dakle išla ju vidjeti, da ju upoznam, da ju probam nekako smiriti, da vidim u čemu je problem i zašto ona tako jako želi ići sad iz bolnice. Došla sam do nje i shvatila da se ne mogu s njom nažalost nikako sporazumjeti. Ona je dobro meni izgledala, ja sam vidjela da je ona fizički ok, međutim plakala je, bila je nepovjerljiva, bacala je onako sve, svakog odgurivala od sebe, činila se vrlo iscrpljena, plakala je, nikom nije dozvoljavala da joj se uopće približi, stalno je pokazivala na svoje dojke koje su, kao imala sam osjećaj, bolile. I sad sam ja nju gledala i shvatila da ja moram naći nekoga ko će interpretirati našu komunikaciju, odnosno da ona je jako, jako uznemirena i da je jedan od glavnih uzroka uznemirenosti taj što ona ne razumije nikog oko sebe, niti jednu jedinu riječ. Budući da je smještena bila u hotel Porin, a to je mjesto gdje je prihvatilište za tražitelja azila, ja sam tad, sad već bilo ono prošlo 10 sati, zvala tamo da probam uspostaviti neku komunikaciju, odnosno vidjeti mogu li dobiti nekog prevoditelja ko će mi olakšati da nekako ženu malo probamo smiriti. Ja sam u tom trenutku uspjela nekim vezama od osoblja koja radi u Porinu uspostaviti kontakt sa jednom Irankom. Ja sam naime shvatila i čula od te gospođe iz Porina da je ta naša pacijentica došla iz Iraka, da govori neki oblik farskog jezika i ja sam uspjela na kraju se čuti sa prevoditeljicom. Preko speakerfona smo se mi uspjele sporazumjeti, nas tri, dakle prevoditeljica koja je Iranka, ova pacijentica koja je Iračanka i ja. I zapravo šta sam ja saznala od te prevoditeljice, čim je zapravo ta moja pacijentica čula poznat jezik, ona se već taj čas nekako smirila, iako je bila i dalje jako uznemirena, jako nepovjerljiva. Ja sam se trudila maksimalno što verbalnom, što neverbalnom komunikacijom daju nekako malo, da stekne neko povjerenje u mene, iako je bila jako nepovjerljiva. I zapravo saznajem od te prevoditeljice da se radi o ženi koja već 12 godina ima dijabetes tip 1, da je ona dan ranije stigla, prešla je granicu BiH sa svojim mužem i svoje troje male djece i da je ona na tom putu naprosto ostala bez inzulina, a to što se žali na dojke je razlog što je jedno od te troje djece, ona još uvijek doji, a moji sugovornici u današnjem panelu nemaju to iskustvo, ali svi oni koji imaju ikad iskustvo dojenja, to je znači naprosto nešto što te prirodni instinkt vuče da se ti moraš vratiti tome djetetu. I ona zapravo kaže, cijeli dan pokušavam doktorima reći dajte mi samo jedan inzulinski pen i pustite me. I ja sam sad ono totalno tada poludila, skužila sam da je ženu cijeli dan od 8 ujutro do 10 navečer, sad je već bilo 11, na hitnom prijemu niko nije shvatio, niko se nije uspio nekako odmaknuti od te njene medicinske situacije i probati ju sagledati kao osobu koja ima neki svoj problem, neku svoju obitelj, neku svoju situaciju, prelaza granice, da zapravo shvati šta je njen problem. Ona ima jedan jedini problem koji se mogu riješiti već malte ne ujutro u 8:30 kad je došla. I sad sam, u biti bilo mi je na neki način drago jer sam shvatila da je žena educirana i da ona jako dobro zna sve o svome dijabetesu, da neće s njom u tom pogledu biti problem. I zapravo sam sad dalje išla razmišljati kako da ju sad iz te bolnice izvučem. I tu sam na temelju toga primjera ja u stvari upoznala cijelu situaciju, odnosno sve probleme s kojima se ljudi koji ne govore naš jezik susreću. I ja sam te iste večeri uspjela dogovoriti, ona je bila vrlo nepovjerljiva i prema vozačima Ubera i sve, nekako sam sve dogovorila, otišla je nazad u Porin sa penovima koje smo mi tu priskrbili u bolnici i zapravo se sve skupa dobro završilo, ona je bila na neki način riješena. Međutim, to me ponukalo i zapravo razgovor sa prevoditeljicom koja je bila izuzetno jedna pametna i široko obrazovana žena, ona mi je zapravo dala ideju i dala za razmišljati
kako bi o ovakvim scenarijima trebalo studentima medicine pričati. I sad smo dakle došli do trenutka kada ja počinjem istraživati skrb migranata, zdravstvenu skrb migranata u Hrvatskoj i tu upoznajem između ostaloga i Antu Župića, kojeg sam pozvala u ovaj ovdje webinar, da nam kaže kao osoba koja se bavi psihološkom skrbi ljudi koji su iz marginaliziranih skupina, da nam kaže nešto o tome kako je kod nas organizirana zdravstvena skrb migranata. Naime, Ante radi u organizaciji koja se zove Liječnici svijeta, MDM, koja se upravo nalazi u blizini hotela Porin. Pa bi vas ja molila sad, Ante, da kažete našim studentima, dakle, na koji način vi skrbite sa ljudima, vi skrbite prema ljudima koji dolaze, koji su tu u tranzitu i koji su sve njihovi problemi na koje oni nailaze. Dobar dan, ili se čujemo? Ok, ako kosilica vani postane preglasna, samo recite pa ću zatvoriti prozor, vruće do sad. Ok, prije nego što krenemo na ovu zdravstvenu skrb, ja bih samo da poredamo ove neke termine koji se često koriste i koji se često brkaju, a zapravo nemaju isto značenje, kao što su migrant, azilant, tražitelj azila, izbjeglica, hotel Porin, isto tako između ostalog. Znači, migrant je jedan dosta širok pojam koji uključuje većinu ljudi koji odlaze u stranu zemlju iz različitih razloga i tamo ostaju neko vrijeme i to uključuje naše prijatelje koji su otišli u Irsku, u Berlin, gdje već se nalaze. Nisu svi od njih napustili svoju zemlju zbog straha za vlastiti život ili slobodu. Kad govorimo o izbjeglicama, oni napuštaju svoju zemlju zbog osnovanog straha od nekog proganjanja. Bilo zbog rase, zbog vjere, zbog nacionalnosti, zbog pripadanja nekoj društvenoj skupini, političkog mišljenja ili bježe od nekih konflikata, oružanih sukoba, obično ratova. Tako da precizniji termin u ovom slučaju je izbjeglica, iako je migrant neki termin koji se u medijima jako, jako često koristi. I sad još korak dalje od toga, pojam tražitelj azila, odnosno azilant. Kao drugi pojam, za početak, tražitelj azila je populacija s kojom mi radimo u prihvatilištu za tražitelja azila. Znači, tražitelj azila je svaki državljanin treće zemlje službeno ili osoba bez državljanstva koja kad se nađe na teritoriju Hrvatske izrazi namjeru za podnošenje zahtjeva za međunarodnu zaštitu, odnosno za dobivanje azila. I to je neki postupak koji traje i ta osoba ima taj status za vrijeme trajanja tog postupka. Kad ona dobije odgovor svoj na taj cijeli postupak, kad se to razriješi, ona može postati azilant ako dobije pozitivan odgovor. Znači, azilant je osoba koja je dobila tu međunarodnu zaštitu. Znači, samo za početak onda da razlikujemo azilanta, tražitelja azila, izbjeglicu i taj širi pojam migrant koji to uključuje. I samo još što se tiče ovog hotela Porin, ja sam vidio da u nalazu isto tako stoji hotel Porin i to je izraz koji često i naši korisnici koriste. Ovo je bivši hotel, zgrada bivšeg hotela, to je sad ustanova Ministarstva unutarnjih poslova i službeno se zove prihvatilište za tražitelje međunarodne zaštite. Tako da je to možda jasnije pisalo na nalazu, mislim da bi možda nam se i ranije liječnici kontaktirali i pokušali dobiti nekakvu pomoć u prevođenju. Ok, to je sad malo što se tiče ovih osnovnih termina. Sad što se tiče, da, naša organizacija u kojoj ja radim djeluje baš unutar prihvatilišta za tražitelje azila. Radi se o jednoj međunarodnoj humanitarnoj medicinskoj organizaciji koja ima 15 nacionalnih ureda i djeluje u 80 zemalja u svijetu. Mi radimo za taj belgijski ogranak te velike organizacije koja ima u fokusu pružanje hitne i dugoročne zdravstvene skrbi ugroženim skupinama i zagovaranje za jednak pristup zdravstvenoj skrbi svima. Organizacija djeluje, možemo na sljedeći slajd, u Hrvatskoj od 2016. Možemo još i na drugi. A sad samo malo konteksta zašto je MDM došao u Hrvatsku. Znači, u tom trenu zakonom je bilo definirano da tražitelji azila imaju pravo, kojih je već tad bilo popriličan broj kod nas, da imaju pravo samo na nužno liječenje prema odluci liječnika, znači liječenje nekih nužnih hitnih postupaka. To nužno liječenje uključuje između ostalog održavanje životnih funkcija, zaustavljanje, sprječavanje krvarenja, prevenciju narušavanja zdravstvenog stanja koje bi moglo prouzročiti trajna oštećenja organa i životnih funkcija, neke onako baš ozbiljnija stanja.
Dakle, nismo imali doslovno pristup nekim zdravstvenim uslugama koji, kao što svako od nas ima danas. U međuvremenu i uz puno zagovaranja došlo je do neke promjene i sad je izmijenjen konkretno taj pravilnik o standardima zdravstvene zaštite tražitelja međunarodne zaštite i sad ta mogućnost pristupa zdravstvenim uslugama se proširila do te mjere da sad djeca do 18. godine i trudnice imaju pravo na sve zdravstvene usluge kao i svi mi koji imamo osnovno zdravstveno osiguranje tu u Hrvatskoj. Sljedeći cilj i korak je pomaknuti to da bude prošireno apsolutno svima, znači nevezano za dob i spol. Te godine 2016. je MDM sklopio taj memorandum o razumijevanju da bi mogao početi kao strana udruga pružati usluge zdravstvene skrbi tražiteljima azila unutar prihvatilišta za tražitelje azila. Vjerojatno se svako može zamisliti situaciju u kojoj osoba dođe iz, recimo u tom trenu iz Sirije, ne govori jezik, treba neku liječničku pomoć, kao kako uopće da se snađe u ovakvom sustavu. Možemo se prebaciti na sljedeći slajd, mislim da on možda govori o tome kako je MDM organiziran. Okay, da, u našem timu tu radi liječnik opće prakse trenutno, medicinska sestra, dva psihologa, imamo psihijatricu kao vanjsku suradnicu, imamo 4 prevoditelja, naravno ništa ne možemo bez njih, jako malo ljudi tu zapravo govori opće engleski. Imamo prevoditelje za farsi i za arapski, jer su to najčešći jezici kod nas. I voditeljicu našu imamo. Dva su prihvatilišta kod nas. Jedno je u Zagrebu, jedno je u Kutini. Kapacitet je negdje oko 700 sve zajedno, 600 u Zagrebu, 100 u Kutini. Nisu, u pravilu nisu puni kapaciteti, rijetko dođe do toga, ali evo, to je prilike neki kontekst. I tu žive tražitelji azila, borave dok traje taj njihov postupak, dok čekaju svoj odgovor. Malo ovako još, mislim da je potrebno reći što se tiče tog konteksta. Oni obično kod nas dođu nakon što su napustili svoju zemlju iz koje dolaze još prije 2 ili više godina. Znači jako dugo su već na putu koji je jako zahtjevan za njih i fizički i psihički. Svašta su prošli za početak od događaja u svojoj zemlji, kasnije i na samom putu. Tako da kad dođu u Hrvatsku već imaju jako puno toga iza sebe što su prošli i doživjeli. Hrvatska im nije u pravilu ciljano i zadnje odredište, nego je Hrvatska tranzitna zemlja u kojoj se jako kratko zapravo zadržavaju. Već nakon par tjedana jedinije zemlje. Tako da mi imamo veliku fluktuaciju ljudi koji iz dana u dan se mijenja broj tražitelja koji su u prihvatilištu i mislim, izazov je s jedne strane za tretman, ali o tome budemo možda malo i kasnije. Što se tiče nekih aktivnosti koje naša organizacija na koje je usmjerena, to je za početak zaduženje našeg zdravstvenog tima je obavljanje inicijalnih zdravstvenih pregleda. Kad svaki tražitelj dođe i nakon što odradi 10 dana propisane izolacije, liječnik s njim obavlja inicijalni pregled, pokušava ustanoviti je li ima kakve kronične bolesti, potrebu za dodatnim pregledima, je li ima kakve rane koje treba sanirati i slično. I isto tako provode hitnije medicinske intervencije. Za ostale neke aktivnosti surađujemo sa ambulantom za tražitelje međunarodne zaštite koja djeluju tu u sklopu Doma zdravlja u Dugavama. Znači ona je namijenjena baš samo tražiteljima međunarodne zaštite. Sustav je posložen tako da nam doktor iz ambulante mora sam pisati recepte za lijekove i uputnice, ali ono na što smo mi usmjereni u našoj organizaciji da po potrebi kad nekom treba neki dodatni pregled ili dodatna zdravstvena usluga da to organiziramo, sam pregled dogovorimo, mislim da piše na sljedećem slajdu više o tome, organiziramo mu prijevoz, financiramo isto tako i prevođenje. I na neki način smo spona do svih ovih ostalih zdravstvenih usluga koje je inače teško da bi mogli dobiti. I isto tako dijelimo terapiju koja je propisana od strane liječnika i specijalista, tako da bi zapravo proširili na neki način dostupnost zdravstvenih usluga ljudima koji su se našli u Hrvatskoj u ovom trenu, a nemaju naše državljanstvo ili nemaju nikakvo državljanstvo i u situaciji su u kakvoj jesu. Ok, to je ukratko što se tiče ovog medicinskog dijela.
ne znam jel da pređem na dio o mentalnom zdravlju. Nas će najviše zanimati ovaj dio kojim se vi bavite, jer što se tiče tih zdravstvenih problema, sumnjam da oni imaju nešto puno specifičnije zdravstvene probleme, osim ozljeda, iscrpljivanja i tako, i da je to nešto što nije toliko zapravo teško za riješiti, tako kažem, međutim, problemi s mentalnim zdravljem su, pretpostavljam, izuzetno veliki. Pa zapravo kao psihologa volila bi da nam nekako možda približite tu njihovu perspektivu i ovaj dio. Ja sam zapravo u trenutku kad sam vidjela da su onoj ženi napisali da ona nesuradljiva, da su oni nju doživjeli kao nesuradljivu. To je na neki način onako kao, to je ružno za nekog napisati, jer ona zaista nije nesuradljiva, ona je bila u jednoj situaciji u kojoj se svako od nas može naći ako ne razumije nikoga oko sebe, i onda ga taj neki sustav sad vodi kroz neke svoje procedure kojima on nikako ne sudjeluje, niti ih odobrava, niti ga iko išta pita. Pa zapravo možete li nam objasniti da nekako studenti shvate koji su to njihovi problemi, zbog čega su oni tako jako uplašeni i nepovjerljivi? Ok, samo da potvrdim prvo ovaj dio, da što se tiče njihovog fizičkog zdravlja, oni zapravo ne odstupaju baš od naše populacije po nekim bolestima. Jedino što se možda češće javlja su neke bolesti koje su povezane sa lošim higijenskim uvjetima kojima su živjeli u prethodnim kampovima na putu i slično, kao što su ušili svrab, recimo, ali dalje od toga oni se u pravilu ne razlikuju od naše populacije. A sad, što se tiče ovog pitanja mentalnog zdravlja njihovog i pitanja stanja u kojem oni dolazi, konkretno gospođa iz vašeg primjera, ovo je bilo jasno da se radi o užasno visokoj razini frustracije koja ide iz toga što nikako ju niko ne može razumjeti. Gospođa se vjerojatno osjećala užasno bespomoćno u cijeloj toj situaciji. Dan provodi na hitnoj, odvojena od djeteta, ne može apsolutno ništa poduzeti po pitanju svoje situacije i istovremeno ne vidi se, ne nazire se nikakvo rješenje. Mislim da je skroz normalno da u takvoj situaciji bilo ko, čak i od nas i u puno boljem i psihofizičkom stanju, da pokaže znakove ljutnje i bijesa. Mislim, to je normalna reakcija na osjećaj bespomoćnosti. A ono što je još bitno znat za neku njihovu pozadinu je da to su u pravilu ljudi koji su zbog jako teških iskustava napustili svoju zemlju. Radi se o ljudima koji dobrim dijelom, jedan dobar dio njih je imao traumatska iskustva koje uključuju stradavanje bliskih ljudi, neki od sami od njih su bili u ratovima, bili pretrpjeli ozljede, jako, jako blizu se susreli sa smrću i ostali bez puno toga u svom životu. Sam taj još put je predstavljao jedan ogroman, prolongirani stres i jedno stanje krize u kojem oni konstantno žive već jako dugo vremena. Čak i kod dođu kod nas, nastavlja se ta jedna situacija neizvjesnosti. Oni ne znaju što će biti s njima sutra, ne znaju što ih čeka u budućnosti. Mislim, već donekle je iz toga jasno kako to može utjecati na mentalno zdravlje, na ponašanje pojedinca. A sad još što se tiče ovog samog dijela traume, nakon proživljenih traumatskih iskustava, ono što znamo je da ljudi često promijeni se slika koju imamo o svijetu, promijeni se slika koju imamo o drugim ljudima, pogotovo ako je samo traumatsko iskustvo prouzročilo neko ljudsko djelo. Tim ljudima treba vremena da iskustva da zadobiju nekako povjerenje u svijet i u druge ljude natrag. Iako ne mislim da se tu samo radilo o nepovjerenju u ovoj situaciji gospođe, to je jedna česta priča s kojom se mi tu susrećemo. I to je jednostavno kako trauma djeluje na čovjeka. I put oporavka od traume je dug i ovo, nažalost, nisu uvjeti u kojima se traumatsko iskustvo može prorađivati dok je neko još u tranzitu. Ali to su sve neki faktori koji su narušili njihovo psihičko stanje, zbog kojih ko posljedice možemo vidjeti sve teškoće zbog kojih dolaze kod nas, koji su anksiozne, depresivne prirode, teškoće s regulacijom emocija. Ako baš pričamo konkretno o dijagnozama, to su uglavnom dijagnoze koje su vezane za visoku razinu stresa, prolongiran stres i to stanje krize i traumatska iskustva. Baš u tim medicinskim terminima, to su često taj poremećaj prilagodbe koji se javlja nakon ogromnih životnih promjena i stresnih događaja koji je jedna otprilike očekivana reakcija. Manji broj njih ima baš dijagnozu PTSP-a, što je ipak onako u cijeloj priči dobro. Dosta njih je
nakon svih tih iskustava, trauma jednostavno tako djeluje na mozak, da ostanu hiperpobuđeni još neko vrijeme, prebrzo reagiraju, kratkog su fitilja, teže spavaju. Mislim, važno je napomenuti da unatoč tome svemu, to nisu ljudi koji su nasilniji od ikoga od nas i zbilja nemamo problema sa nasiljem tu u prihvatilištu, niti imamo ikakve pokazatelje koji upućuju na to da su uključeni češće u neka nasilna djela, kao što to mediji zapravo nekad znaju prikazati. Što se tiče još nekih problema s kojima oni dolaze, tu bude povremeno i zloupotrebe psihoaktivnih tvari. Ljudi se jednostavno traže pomoć kako god mogu i kako znaju, a mislim, jedan ono baš prečac do toga je, može biti alkohol, mogu biti benzodiazepini koji se užasno lako dijele u državama iz kojih dolaze prije Hrvatske. Tako da jedan dio njih, nažalost, već razvije onako simptome zavisnosti, baš sindrom zavisnosti. To je jedan onako globalni problem kad govorimo o ovoj populaciji. Nekad se dogodi isto tako da bude i ljudi s dijagnozama psihoze iz autističnog spektra, to su rijetkost kao i kod nas isto tako, ali povremeno se događa. I mislim, u tom cijelom kontekstu još je bitno spomenuti kako i njihova socijalna prava za vrijeme boravka ovdje i za vrijeme cijelog tog puta su jako ograničena. Oni kad dođu tu kod nas u Hrvatsku, teško si mogu izgraditi neki smislen život u tom periodu. Recimo, pravo na rad, zapošljavanje će dobiti tek nakon 9 mjeseci, ako izdrže tu 9 mjeseci, ako u međuvremenu ne dobiju negativan odgovor na svoj zahtjev za azil. A mislim, svi znamo koliko je bitno osjećati se korisno za dobrobit, za fizičko i mentalno zdravlje, za odnos prema svojoj obitelji i slično. Mislim, mi imamo dosta fokusa na mentalno zdravlje jer smatramo da osim što akutno je bitno pomoć ljudima, jednog dana kad oni dođu, nadamo se do tog odredišta gdje žele se skrasiti i započeti neki stabilan život, da bi se oni mogli integrirati dobro, kasnije bitno je sačuvati njihovo zdravlje koliko god je moguće, da bi ono, u jednom trenu mogli postati neki uključeni članovi društva. Da, a daj, možete nam reći, dakle, vi se susrećete svakodnevno i sa liječnikom mladim i znam da se zapravo često tu izmjenjuju mladi liječnici u vašoj organizaciji koji vrše taj prvi pregled tih pacijenata i drugo, zapravo, ako je potrebna neka skrb hitna ili nešto, vi ste imali priliku susret se i sa liječnicima koji su od nekud došli i sad imaju priliku skrbiti za te pacijente. Ovdje smo vidjeli jednu situaciju gdje možda da je bio neki stari iskusni liječnik na hitnom prijemu koji nije, kao recimo što sam u ovom slučaju bila, jer mene toliko nije brinula njena bolest, jer ja sam nekako u tome iskusna i osjećam se u tome sigurno. Ja sam se mogla na neki način mentalno posvetiti njoj kao cjelokupnoj osobi. Međutim, kada je netko mlad i neiskusan, onda ko vozač u prometu, ono, fokusiran si na ono baš da se negdje ne zabiješ, ne možeš gledati sa strane. I ovdje je u stvari jako važno gledati sa strane, gledati sve ukupno. Ne sad primiti nju u bolnicu i misliti da si super, nešto je dobro napravio, zapravo si upropastio. Pa iz aspekta možda koji bi savjet mogli dati, odnosno šta zapravo ste uočili da mladi liječnici imaju koji problem, zapravo šta bi tu bilo važno im nekako naglasiti, da ako se oni nađu u ovoj situaciji da ne naprave ovu istu grešku, nego da nekako tu komunikaciju probaju unaprijediti. Baš sam o ovome danas pričao sa trenutnim kolegom liječnikom, sami ste rekli kako se često izmjenjuju, budem i to objasnio. Savjet koji je on poslao svim studentima medicine je da se zaposle na hitnoj nakon faksa. On ima iskustvo od 2 godine rada na hitnoj i kaže da mu je to neprocjenjivo vrijedilo u ovakvoj situaciji. Ono što on smatra, a i neki drugi liječnici iz razgovora, doznajem je da se radi upravo nekom nedostatku iskustva i znanja koji studenti imaju tek kad izađu iz faksa i možda i cijela sumnja u svoje znanje. U tom dijelu je njemu baš pomogla to iskustvo sa hitne, gdje je onako dosta širok spektar slučajeva imao. Razvio je neku mogućnost da lakše prosudi u situaciji o čemu se radi, nekakve kliničke vještine, diferencijalne dijagnostike, da zna što je često tu bitno razlikovati što je psihički, što je somatski, što je i tko je prioritet, isto tako.
Mislim, u ovoj situaciji je isto tako bitno poznavanje i nekog proširenog sustava zdravstvene skrbi u koji spada čak onda i naša organizacija i nekih drugih sustava iz kojih pacijenti mogu doći, kao što je sustav socijalne skrbi ili ustanova, kao što su ove koje su pod MUP-om, kao što je naše prihvatilište. Ja pretpostavljam da se može raditi u nekoj dozi isto tako i straha i predrasuda prema populaciji o kojoj se radi. Sam primijetim kad nekom kažem gdje radim i to isto čujem od kolega, reakcije ljudi ponekad, ono kao, a joj, tamo, kao, uglavnom s porukom, kao, kak je to teško ili kak je tamo prljavo ili kako su ljudi ovakvi ili onakvi. Ja mislim da se zapravo samo radi o nedostatku kontakta sa takvom populacijom i o slici koju nekako mediji guraju, jer situacija uopće nije takva, stvarno. Ljudi su jako uredni, imaju poštovanja, ugodno je raditi s njima, posao je nagrađujući u jednu ruku. Zapravo, mislim da stvarno fali jednostavno iskustvo kontakta sa takvom skupinom, kao i sa bilo kojom drugom s kojom se nesrećemo na dnevnoj bazi. Mm-hmm. Da, pardon, znači upravo taj nagrađujući aspekt, znači to koliko sam se ja dobro osjećala na kraju kad sam ja s njom uspjela uspostaviti kontakt, kad smo se mi na kraju zagrlile prije nego što je ona otišla kući, znači to je zaista neprocjenjivo. I ja sam bila presretna da sam ja izašla, ali opet vjerojatno zbog nekog svog iskustva i životnoga i profesionalnog, da sam uspjela izići iz nekih medicinskih okvira i ono napraviti nešto više za nju, a ne ono pustiti, ajmo je sad dati neki sedativ pa do jutra ono bude se ona smirila. To je, znači, to je najgori mogući put koji bi bio da mi sad nasilno smirujemo sa farmakoterapijom, što se vrlo često radi, ne samo kod marginaliziranih skupina, nego i kod starijih ljudi i kod ljudi koji eto, se ne snađu u tom zdravstvenom okruženju koje je poprilično nehumano, to svi znamo. Mm-hmm. Meni je super ovaj dio kako ste vi ustrajali u tome da uspostavite komunikaciju. Mislim da je komunikacija u konačnici ovdje bila najbitnija stvar i vjerujem da je svaki dan u vašem radu s pacijentima isto tako. Mislim da se toliko toga može dobiti same komunikacije i odnosa s pacijentom. To je bila žena koju je trebalo umiriti i koju je trebalo neki komunikacijski most izgraditi. I ono, dobro da ste krenuli istražiti i našli to što trebate dobiti, tu prevoditeljicu, jer naravno, sve to postoji, samo treba malo prokopati. Ako se još ne susretnemo s tima, normalno da nećemo poznavati cijeli sustav odmah od početka. To treba prokopati. Treba medicinu dosuditi van laboratorijskih nalaza i ono, da smo čuli šum na srcu. Ili, znači, to je... Da, ono, kad ne vidimo čovjeka od dijagnoze ili od problema samog, da, malo treba mijenjati te leće i perspektive. Da. Da, tako da taj dio te nagrade koju onda liječnik osjeća je golema. Još bih samo za kraj pitala, Ante, dakle, vaša organizacija brine za ove, znači, tražitelje azila, azilante, koji su ipak ovdje svi kratkoročno, zato što se većina njih ipak nema ambiciju zadržati u Hrvatskoj. Međutim, koje vi radite projekte koji se tiču našeg domicilnog stanovništva, koji su opet dio marginalnih skupina? Možete nam još samo to reći, čisto da studenti steknu neki dojam o vašoj organizaciji, kako bi možda neki se odlučili ili možda i volontirali ili nešto drugo što bi mi bilo vjerojatno vrlo korisno za sticanje nekakvog, neke šire slike o problemu. Da, znači uz rad sa tražiteljima međunarodne zaštite nama je u fokusu isto tako i romska nacionalna manjina. Konkretno veći dio programa i projekata koji imamo je u Međimurskoj županiji gdje je jako velik broj, odnosno populacije od nekih 30.000 ljudi procijenjena otprilike. Radi se isto o populaciji koja ima neke prepreke u pristupu zdravstvenim uslugama. Bilo da se radi o nedostatku informacija, znanja, o predrasudama od strane zdravstvenog osoblja do samih ono, teškoća u vidu, teško je doći do drugog sela, nemam novaca za autobus, logistiku ne mogu organizirati i slično. Tako da od 2019. imamo projekt u kojem radimo i na tom problemu, koji će se proširiti sad ove godine još sa malo većim fokusom, sa fokusom na ranu intervenciju koja je isto potrebna u toj populaciji, a ono, zbog svih do sad navedenih razloga nije jednako dostupna kao što je dostupna djeci prosječnog Hrvata. Mm-hmm. I ovo što ste spomenuli, da, apsolutno, i vjerujem da bi studentima i nama i samim tražiteljima azila bilo jako korisno
da dobijemo i volontere, ako je neko zainteresiran za provođenje nekakvih edukativnih radionica, preventivnih, to trenutno radi naš zdravstveni tim. Postoji mogućnosti zapošljenja, jer nažalost imamo veliku fluktuaciju liječnika, jer imamo tu nesreću da nam dolaze dolaze nam uglavnom mladi nakon faksa koji čekaju specijalizaciju, budu tu nekoliko mjeseci i odu dalje, pa svaki par mjeseci uglavnom trebamo mijenjati liječnika. Ako nekoga to zanima, ono, mislim da je svakako jako dobra prilika za posao. Mislim, ima svojih izazova isto tako, ko što je nedostatak neke opreme koju možda u bolnici imate. Ne znam koji bi još bile. Znam da se možda se nekima ne boduje za specijalizacije kasnije, ali mislim da ono, stvarno ima jako puno pozitivnih stvari koje bi bile baš onako, mogu biti jedno neprocjenjivo iskustvo. Ako neko bude zainteresiran za tako nešto, naravno, mi smo uvijek dostupni za kontakt. Super. Došli smo do kraja ovoga webinara. Hvala puno našim panelistima, hvala puno svima koji ste slušali. Nadam se da je bilo inspirativno, to je bio naime i cilj. Cilj je bio da na ovom zadnjem webinaru iz kliničkog prosuđivanja, praktički jedna od zadnjih uopće nastavnih jedinica koje imate na medicinskom fakultetu, da vas se potakne, da napravite ponekad jedan korak više, nešto što se možda nužno od vas ne očekuje, ali vjerujte da će se svaki takav vaš dodatan angažman, gdje ćete vi prepoznat neki problem i onda ga uspješno riješiti, vi ćete sami se osjećati toliko dobro da će tu biti onda to jedna vrsta nagrade koja je zaista neprocjenjiva. Evo, hvala puno svima i sretno na ispitima. Bok!